Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da nije zabrinut zbog potencijalnog povratka Donalda Trumpa u Belu kuću jer Kijev uživa dvostranačku podršku u SAD-u. Imamo jake odnose sa republikanskom stranom Kongresa i američkom političkom klasom, rekao je ukrajinski lider tokom konferencije za novinare u ponedjeljak upitan o predizbornoj kampanji u SAD-u. On je ukazao na svoje sastanke sa članovima Republikanske partije prošle nedjelje, kada je otputovao u SAD da potpiše ukrajinski sporazum multinacionalno obećanje o dugoročnoj podršci Kijevu protiv Moskve. Republikanci poštuju Ukrajinu, narod Ukrajine, naše vojnike i mene, izjavio je on. Ako gospodin Donald Trump postane predsjednik, radit ćemo sa njim. Ne plašim se toga, jasan je Zelenski. Zelenski je pomenuo pomoć od 40 milijardi dolara koju su SAD i saveznici obećali Ukrajini prošle nedjelje i sugerisao da bi Trump bio srećan zbog aranžmana jer će 3/4 novca doći iz Europe, a ne iz SAD-a. Na pitanje kako bi mogao da se nosi sa potencijalnim pritiskom Trumpa da traže mir sa Rusijom, on je odgovorio: ne gurajte se, osim ako niste gurnuti. Trump je u više navrata tvrdio da bi mogao da okonča sukob Ukrajini za 24 sata, ako bude ponovo izabran. On je također kritikovao NATO, tvrdeći da evropske nacije koriste vojni blok da iskoriste zaštitu SAD-a, a da pritom ne plate svoj deo troškova. U potezu koji se smatra lošim znakom za Ukrajinu, Trump je izabrao senatora iz Ohaja J.D. Vance'a za svog potpredsjednika, otvorenog kritičara pomoći Kijevu. U različitim prilikama političari je Ukrajinu nazvao funkcionalno uništeno. Izjavio je da je cilj pobjede nad Rusijom na bojnom polju apsurdan i obrušio se na Zelenskog jer je držao lekcije Amerikancima i zahtevao više dolara poreskih obveznika.